stvarno da slušam. Ja bih za početak prokomentirao, dakle, ovaj slučaj Dekanića, onda će kolege prokomentirati zakon o zdravstvenoj zaštiti i ovu inicijativu vezanu uz roditelje njegovatelje. Evo, razgovarao sam sa članovima antikorupcijskog vijeća, s onima s kojima sam mogao razgovarati i pokrenut ću jednu inicijativu ili preko antikorupcijskog vijeća ili preko odbora za nacionalnu sigurnost i unutarnju politiku, dakle razgovarat ću sa predsjednikom odbora za nacionalnu sigurnost Sinišom Hajdašom Dončićem, da pozovemo na saslušanje ravnatelja policije Nikolu Milinu i da pozovemo šefa vinkovačke policije, s obzirom na činjenicu da je prošlo više od godinu dana, a da policijski nadzor nije utvrdio nikakve nepravilnosti u slučaju župana Dekanića. Istovremeno imamo jučer priopćenje MUP-a u kojem MUP zapravo gotovo osuđuje i župana Dekanića i ove policajce koji su sudjelovali u svemu tome, suspendira ih, dakle, i kao da su proveli nekakvu internu istragu koja je utvrdila i nepravilnosti i kršenje zakona i sve ovo što su USKOK i DORH naveli u optužnici, dakle, protiv župana Dekanića i samih policajaca. Dakle, ovdje je sasvim jasno da je policijski sustav i na razini županije, a i na razini samog ravnatelja policije Nikole Miline, koji je zapravo nakon što je taj nadzor poslan bio da nisu utvrđene nikakve nepravilnosti, štitio župana Dekanića i prikrivao sva ova kaznena djela, a niz ih je koja su počinjena i koje sada USKOK i DORH stavljaju županu Dekaniću na teret. Tako da ćemo pokušati rasvijetliti ovaj slučaj, vidjet ćemo na koji način, da li kroz samo odbor za nacionalnu sigurnost ili kroz nekakvu zajedničku tematsku sjednicu odbora za nacionalnu sigurnost i antikorupcijskog vijeća. Je vam Dončić rekao da to njegove općine? Dakle, razgovarao sam s kolegicom Ahmetović, ona je rekla da će razgovarati sa Sinišom Hajdašom Dončićem, nisam ga još uvijek uspio vidjeti, zato sam i rekao da ćemo pokušati pronaći način na koji to organizirati. Dakle, svakako šefa vinkovačke policije, vidjet ćemo koga još u samom sustavu ko bi imao odgovore na ova pitanja, dakle, što je bilo s tim nadzorom koji gotovo godinu dana nije utvrdio bilo kakve nepravilnosti.